To je taj problem baš zbog tih priprema gdje smo trenirali na snijegu, ledu. Pa smo išli u dvoranu na parket, dečke bole i tetive i lože i evo. Ako smo izgubili Mišić, to će biti zaista veliki hendikep. Prvi 45 minuta je bio jedan od najvažnijih igrača gore. Ali imamo ove druge dečke, nadam se da će sve biti u redu s njim. Gledamo sebe, idemo od utakmice do utakmice. Mi znamo da smo krenuli sa 7. mjesta, da neće biti lako. I najvažnije je da mi pobjeđujemo, a druge...